Znači, zabili su nas na zadnjem station i pokušavaju sa B da nas izigraju. Jedan naš igrač upravo zaslužio da nas se kika, to jest banuje sa servera jer koristi neprijateljski tank. Sad kad smo očistili ovu stranu, ponovno je bitno zadržati sredinu. Praktički uz motion senzore i C4 eksploziv oni ne bi smjeli moći proći. I to je pobjeda.